Evo, dragi moji, pošto ste rekli da u mojim podcastima fali žena, da fali djevojaka, evo, prvoj djevojci ću sada prići. Zdravo. Zdravo. Lijep pozdrav. Pa tu si ti, Iman. Ćao, kako si? Iman, ti si, ako se ne varam, najtraženiji fotomodel. Je li to samo u Bosni ili u cijelom svijetu? Pa trenutno je samo u Bosni, ali nadam se da će se to uskoro proširiti. A reci mi, ima li neko pitanje, na primjer, da bi ti voljela da ti neko postavi, a da ti nikad niko nije postavio? Pa nije me niko pitao da li treniram. Pa evo, da li treniraš? Ne volim da treniram, ne volim sportove. Tako da ne. Reci mi, dok ova freza radi gore na zgradi, reci mi kako je došlo do toga da ti uđeš u te vode i kako je došlo do toga, ti si ponijela titulu, koje godine je bilo? Ove godine, 2024. I kako se zove ta titula koju ti nosiš? Top fotomodel. I ko ti je predao tu titulu? Predale su mi djevojke koje su takmičile prošle godine. Dobro, imaš li neku poruku svijetu? Mir u svijetu. A zašto općenito manekenke, evo fotomodeli, uvijek kažu samo da ne bude rata, da bude mir? Ne znam, vjerovatno im to prvo padne na pamet kao meni sada. Dobro, hvala ti, Iman, što si bila danas moj tebi. gost. Hvala ti.